Projekt Zaželi korisno za zajednicu Laga Strossmayer još jedan je u nizu projekata iz programa Zaželi koji se uspješno privodi svom završetku, a polučio je višestruke koristi, čulo se na njegovoj završnoj konferenciji u Đakovu. Osim što smo pomogli ženama, tu su i naši stari i nemoćni, kojih je sve više. Mjesta u institucijama nema. Oni sve rjeđe odlaze u institucije, ali ne žele ostaviti svoje domove. Tako da smo zapravo ovim projektom sklopili ono i postigli nešto ugodno s korisnim. Žene rade u svojim mjestima, naši stari nemoćni ostaju u svojim kućama i evo, to je zapravo ono najljepše. Stvaraju se nova prijateljstva i, kako sam rekla, ovo je projekt koji piše priče. Mogu reći da ovaj projekt iznimne važnosti za budućnost i od velike koristi za cjelokupnu ovu našu zajednicu u kojoj živimo, pogotovo u ovim našim ruralnim krajevima, gdje smo svjedoci svakodnevnih iseljavanja, gdje stariji ljudi ostaju sami u kućanstvima, pa nekako na ovaj način se pomaže i ljudima da ostanu u svojim domovima, da ne budu u različitim institucijama, već da jednostavno imaju tu jednu kvalitetnu starost. Žene koje su zaposlene s područja su 5 općina u sastavu Laga Strossmayer. Za posao dobile su i bicikle i prošla edukacija s iskustvima i više su nego zadovoljne. To je jedno jako lijepo iskustvo. To je bilo dobro pomoć nama koji radimo, a također i starijima. Znate šta, kad vam oni kažu ti si moja duša, srce, to vam ne mogu opisati koji je to osjećaj, koliko se oni raduju tome. Najviše što im se pomogne, ali najviše i što oni imaju s kim popričati. I to im jako puno znači, ja kažem također i meni. Bilo je odlično, ja kažem, posao je stvarno dobar i financijski i ovako, nisu žene zahtjevne, dobre su, to su... Žene su, ne znam, iza posao, nešto malo im se uradi, ali su zahvalne. Popričam sa njima, mislim, stvarno je posao za poželjeti. Meni je to jako puno značilo, falim još radnog staža, da dobila sam otkaz, radila sam u Žitu. I human posao, jako zanimljiv, ne znam, evo tako, stvarno je bilo lijepo. Prezadovoljna sam s tim poslom. Vrijednost projekta veća je od 2,5 milijuna kuna i u cijelosti je financiran sredstvima Europskog socijalnog fonda, a partneri u provedbi su Hrvatski zavod za zapošljavanje, Centar za socijalnu skrb Đakovo i općine Semeljci, Viškovci, Satnica, Đakovačka, Trnava i Strizivojna. Imali smo taj projekt i za vrijeme ove korone koja se dogodila zadnjih proteklih, odnosno godinu i pol dana, i možemo vidjeti da dosta tih korisnika živi samo, odnosno djeca su im u inozemstvu te nisu mogla dolaziti. I upravo im je pomoć naših djelatnika bila od velike stvari, jer su mogli doći, mogli su popričati s nekim, neko im je mogao otići u ljekarnu, u trgovinu, i zbog toga su zapravo ti korisnici bili iznimno sretni, ali su sretne i te žene koje su radile na ovome projektu. Iza Laga Strossmayer poručuju kako s nestrpljenjem iščekuju objavu trećeg javnog poziva iz programa Zaželi, jer kako kažu, nakon Zaželi žele opet Zaželi.